Predsjednik opštinske organizacije Porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Branimir Kojić, izjavio je da izvještaj o negiranju navodnog genocida predstavlja nastavak progona svih slobodoumnih ljudi koji ne misle kao oni koji su doživjeli debakl kada su predložili rezoluciju u Ujedinjenim nacijama o Srebrenici poput Njemačke i svih ko sponzora te velike šarene laže. Sreća pa je većina u Ujedinjenim nacijama bila na strani istine i stavila im do znanja da se u sre nije dogodio genocid nad muslimanima, naglasio je Kojić govoreći o izvještaju o negiranju navodnog genocida koji je objavio memorialni centar Potočari. Kojić je istakao da se odmah iza imena predsjednika Republike Srpske našlo i njegovo ime. U top 10, kako oni kažu, negatora nalaze se imena Radovana Viškovića, Ane Brnabić, Staše Košarca, Miodra Galinte, ali i mnogih medija kao što je Srna, Politika, Informer. U tekstu među negatore oni stavljaju i Patrijarha Srpskog, predsjednika Srbije, predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske, Gideona Grajfa, Zurofa i još mnoge, istakao je Kojić za Srnu. On je napomenuo da autori ovog izvještaja nisu pomenuli broj država koje nisu podržale sramnu rezoluciju, te istakao da je zanimljivo da su u pojedinim autorima ovog izvještaja promijenjene i biografije nakon što ih je prošle godine razotkrio. Moje ime se našlo već treću godinu zaredom na ovoj listi i to je nastavak ataka na mene prije svega od Emira Suljagića koji je protiv mene podnosio i krivičnu prijavu jer sam govorio o okolnostima pogibije njegovog oca koji se vodi kao žrtva lažnog genocida iz 1995. godine, a poginuo je mnogo ranije u napadu na srpsko selo. Oni nam žele zabraniti da govorimo o svom stradanju. Žele nam zabraniti da govorimo istinu i moraju da znaju da to neće uspjeti, rekao je Kojić. On je pozvao sve srpske predstavnike da stanu u zaštitu malobrojnog koji imaju srce da govore istinu